Kao i svake godine nakon novogodišnjeg prejedanja i uživanja u kolačima i svemu ostalome što ide uz to, siječanj je mjesec kada su u teretanama najveće gužve. Posjetili smo fitness studio Dynamic da vidimo kakva je situacija kod njih. Znači, počeli su novogodišnje odluke, imamo dosta posla sada, znači prvi i drugi mjesec nam je biti vas za takav da nam je puno to. Jel ti ljudi koji dođu početkom godine, jel ostanu za stalno ili je to samo malo da se urede, prirede? Pa zavisi tko, ovo sada, zato što je puno, znači dolaze da budu tu mjesec, dva, u biti do Uskrsa i to je to. A ovi ima stalnih normalno što treniraju, znači cijele godine. Koje su pogodnosti u vašoj teretani, zbog čega bi preporučili ljudima da dođu, pa čak i onima koji nisu nikad bili fizički aktivni? Pa ovako, prvo, teretane su odvojene, znači imamo žensku teretanu i mušku teretanu, a za početnike imamo trenera koji znači prolazi cijelo tijelo i naravno tu dođe ishrana. Koje je radno vrijeme teretane, kad su najveće gužve? Pa ovako, radno vrijeme je od 8 do 10, znači od 8 ujutro do 10 na večer. Najveće su gužve oko 5 do 7 i ujutro. I to je to. Što još vi tu radite? Ima li nekih organiziranih u grupama vježbi ili nešto? Ne, to nemamo. To nemamo, ali da je nekome, na primjer, potrebno za pokazati, tu sam, znači koja god bilo sprava vježba. Je li dolaze ljudi recimo s nekim problemima tipa s leđima, imaju nekih poteškoća? Da, i to su uglavnom leđa, znači dolaze sa problemima tim. Znači to se može vježbom sve riješiti? Naravno. U fitness studio Dynamic svi su dobrodošli, ali neka pravila kuće ipak postoje. Znači ne smije se nositi odjeća bez rukava, znači ne može se biti u japankama, u kupačijem, u rebama. Ne može bez obuće, znači bos ne dolazi u obzir. Iako su muška i ženska teretana odvojene, ženama je dozvoljeno da po potrebi vježbaju s muškarcima. Uglavnom žene idu dole, znači neke sprave koje im trebaju, a nemaju u ženskoj teretanima, znači u muškoj. Samo što muški ne smiju gore. Se tiče godina, generacijski, ko vam sve dolazi? Jel mogu doći od tinejdžera do starijih ljudi? Pa uglavnom ne puštamo djecu ispod 18 godina. Znači, ne smijemo. Svi ostali su dobrodošli. Da. Osim želje za zdravim i lijepim tijelom, za vježbanje u ovako opremljenoj teretani treba izdvojiti koju kunu. Znači, za žene su 300 kuna, znači mogu svaki dan cijeli dan, a za muške imamo dvije cijene, znači od 8 do 5 je 300, a cijeli dan je 400, isto mogu svaki dan i nedjeljom ne radimo i to je to. Na naše pitanje zašto bi se svi trebali fizički aktivirati, lijepa Andrijela kaže. Lijepo je voditi zdrav život i sjećati se po svom tijelu. Učinite džir do fitness studija Dynamic na adresi Iva Dulčića 15. Moguće je doći vidjeti je li ovakva vrsta vježbanja za vas i odraditi samo jedan trening. Dnevna karta košta samo 40 kuna.